I pozdrav ekipa, evo kao što smo obećali, ovoga puta će nam kolega Prpić iz javne vatrogasne postrojbe Petrinja pokazati i prezentirati njihovo novo vozilo, nove autoljestve. Pa kolega Prpić, evo nešto ukratko o ovim ljestvama. Evo iza nas možemo vidjeti Mercedes Atega 1630 sa nadogradnjom Rosenbauer, bivši Metz, znači model ljestve L32 AXL. Radi se o vozilu koje je proizvedeno u Njemačkoj u Karlsruheu. Proizvedeno je 2022. godine, tad je proizvodnja završila i radi se o preklopnoj ljestvi. Znači pod kutom od 75, ona ide na visinu od 32 metra, a može ići i do pod kutem od minus 15 na udaljenost od nekakvih 20 do 23 metra, ide u dubinu do nekakvih minus 7 metara. Ono što je jako bitno, što se zadnji ljestvenik ljestve, znači zadnji dio preklapa i na samim intervencijama nam se ta preklopna ljestva pokazala jako dobro za nekakva teško dostupna mjesta i jednostavno je za raditi s njom i jako dobra. Na njoj je multifunkcionalna košara. Kao što vidite imamo svuda jako puno rasvjete kako bi mogli raditi u svim uvjetima i noći i magle i ostalo. Košara je nosivosti nekakvih 500 kila i sve ovo žuto što vidite su nekakvi nosivi dijelovi koji je prilagođeno da ili da imamo osiguranje vatrogasaca ili da se nosi nekakav teret u podvjesu ili nešto slično. Ljestva sama na sebi može najveći dio tereta i predviđena je, vidjet ćete nosač tamo za podizanje nekakvog tereta koji je na nekakvoj može dići oko 2 tone na nekoj bližoj udaljenosti tamo na kao kran dizalica može poslušati. Neko na... manje auto može bez problema premaknuti i podignuti. Tako je. Pa idemo pogledati najprije u kabinu vozila, a onda sve ostalo. Može. I evo nas, nalazimo se u samoj kabini vozila. Kabina, imate nešto specijalno što bi se moglo pokazati u njoj? Pa, znači imamo ovdje automatski mijenjač kao i na prošlom kamionu. Imamo ovdje isto za vozača dodatno mjesto za samu kacigu da mu ne smeta u vožnji. Imamo baterije i ručne radio veze za samu posadu. Ovdje, kao što vidite, imamo analogno digitalnu radio stanicu, upravljački sklop sirene i upravljački sklop cijelog kamiona. Znači, ovaj Rosenbauer sustav novi, stvarno jako dobar. Vi ovdje možete imati pregled apsolutno cijelog kamiona. I još je ovdje integrirana i sama kamera za rikverc, kad vozač ide u rikverc da vidi što se nalazi iza. Naravno još to nekakve dodatne funkcionalnosti. Pregled cijele ljestve, znači bilo šta da se dešava na vozilu, možemo vidjeti tu. Evo vidimo, recimo sada su upaljene bljeskalice ili kad upalimo dodatnu rasvjetu iza u samom cestovnom prometu. Ovdje imamo sve po pitanju nagiba vozila, digitalni žiroskop, ovdje vidimo kakav je teren oko nas, sve ostalo, rasvjeta naravno cijelog vozila, rasvjeta, žao mi je što nemate priliku sad snimiti po noći da vidite koliko u biti ona ima dobru rasvjetu, što vam na intervenciji izuzetno puno olakšava sami rad. Osim, to je slično, znači isto kao i na navalno vozilo što smo vidjeli. Vi, dragi gledatelji koji niste, pogledajte video novo vozilo javne vatrogasne postrojbe Petrinja koje smo snimili zajedno sa ovim autoljestvama. To je u jednom od naših videa na našem kanalu, posjetite i pogledajte. A mi idemo dalje pogledati što ima u boksovima. Evo, nalazimo se pred prvim desnim boksom, ajmo tako reći. Što sve ima tu u tom boksu? Evo, vidimo da nam je boks
u biti preko cijele dužine vozila, u dužini kabine. Ovdje imamo izolacijske aparate, 2 maske, kako bi vatrogasci mogli obavljati i intervencije i bili zaštićeni od nusprodukata gorenja. Imamo ovdje haligan, nekakvu vatrogasnu sjekiru, nosila, rezervne boce i još ovdje imamo prostora za nekakvu dodatnu opremu, imamo tamo nešto opreme za dubine i visine i još će se svakako u dogledno vrijeme dobar dio toga i kompletirati unutra. Ovdje možemo pogledati, znači oprema je financirana sredstvima iz Fonda solidarnosti Europske unije, to je došlo kao oštećena vaša oprema i vozila što je bilo, pa se to onda od potresa uspjeli ste preko tih fondova nešto obnoviti. Evo, iskoristio bih priliku da naglasim da ne samo po pitanju Fonda solidarnosti, nego da je u zadnje 2 godine DVD-ovi iz područja grada Petrinje, javna vatrogasna postrojba grada Petrinje, vatrogasna zajednica grada Petrinje su sveukupno povukli 1.940.000 eura iz sredstava Europske unije i iz tih sredstava između ostalo kao rezultat provedenih projekata samo jedan dio toga su ova 2 vozila. Ono što isto, sad da ne idem previše u detalje, ali ono što je bitno naglasiti da jedan od projekata je projektiranje zgrade nove postaje javne vatrogasne postrojbe grada Petrinje. Evo, odlično radite, vidite se da radite odličan posao. Zapovjednik vas je pohvalio da ste vi dosta u to upleteni, da upravo vi kopate oko toga i svi zajedno to radimo. Skromni ste i on prebacuje na tebe, ti prebacuješ na njega, ali vi kao tim izgleda odlično surađujete. Da, evo. I to je prekrasno za vidjeti. Jedni bez drugih ne možemo ništa. I ko što smo na intervenciji kolege, tako smo i u ovom ostalom poslu kolege i moramo biti svi zajedno da bi to uspjelo. Jedni bez drugih ne možemo, ne samo zapovjednik i ja, nego i cijela ekipa u samoj postrojbi i vatrogasnoj zajednici. I rezultat svega toga se vidi. Idemo onda dalje. Što ima u ovome boksiću? Sad ćemo pogledati što ima. Znači, ovdje imamo dodatne nastavke za samu kabinu. Ovo je nosač za sama nosila. Imamo ovdje čaklju i još dodatne alate za ručno spuštanje ljestve i ostalo što bi nam moglo zatrebati na intervenciji. Dobro. I tu imamo cijevne armature. Ovdje imamo nešto jako zanimljivo. Ovo nam je monitor koji se montira na ljestvu i s njim se upravlja preko upravljačkog sklopa gore digitalno. Ima čak funkcije koje se mogu zapamtiti i recimo vi možete njemu isprogramirati ukratko da on gasi određenu površinu određenom brzinom, da mlaz bude u jednom trenu raspršen, u jednom trenu puni, da se kreće s lijeva na desno i kojom brzinom i onda on zapamti tu funkciju i to radi dok god vi to ne ugasite. Imamo mlaznice, prijelaznicu, još ovdje imamo ključeve, ključ za hidrant i sve što nam može zatrebati. Dobro. Prometni čunjevi, vatrogasni aparati, uže, radno. Ali nećemo ići još dalje da vidimo na ovoj strani ljestvenika ili ljestvi. Tu se nalazi agregat za struju koju opskrbljuju auto ljestve. Postavljamo. Ovdje imamo agregat za struju koji kad se popali reflektorska rasvjeta na samoj košari, potrebno ga je upaliti, ali isto tako u slučaju da iz nekog razloga nam se pokvari modus operandi spuštanja ljestve od strane podvozja, ljestva se može spustiti dolje pomoću agregata. Ovdje uz rezervno gorivo koje imamo još dodatni nosač za višenamjensku spasilačku košaru, a to je poseban nastavak za šutu koji se može montirati gore kako ne bi
prašina od šute oštećivala košaru nego kako bi bila u tom nosaču. Isto tako imamo ovdje i nosač za kolica da invalidi mogu se staviti u samu košaru. Na sve se misli. Pogotovo ovo sa šutom jer su sve ljestve koje su radile ovdje nakon potresa uglavnom veliki dio dimnjaka i sve spuštale pomoću korpi dole i znam da je nekima se čak i oštetile te korpe upravo zbog te prašine i te šute i sve. Pa da, ove moderne tehnologije i inženjeri danas dosta nekakvih noviteta osmišljavaju, pa tako i u vatrogastvu, a košaru uvijek vi možete od strane proizvođača dodatno opremiti ili tražiti nekakve dodatne stvari. Sve je napravljeno na taj način da se može multifunkcionalno spajati. Evo ovdje vidimo, znači ovaj komplet dio je napravljen na način da je što to više reflektirajuće, da bi bili uočljiviji na cesti. Imamo znači dvije bljeskalice ovdje, imamo ove žute bljeskalice ovdje kao dodatnu sigurnost da bi bili uočljivi i ovo su nam računala uz pomoću kojih spuštamo stabilizatore i sa desne i sa lijeve strane. I imamo pregled ostalih funkcionalnosti, znači sličan princip kao i u kabini, nešto manje funkcionalnosti, ali sličnog principa. Vidjet ćemo to kasnije kad budemo stabilizirali ljestvu. I tu se nalazi kamera. Tako je, kamera za rikverc. I vidimo da je onaj digitalni žiroskop potpuno točan. Ovdje ovaj ručni, odnosno ne žiroskop, nego vaser vaga, ajmo je tako kolokvijalno nazvat. Krivo sam se izrazio. Tako da možemo iznivelirati da ne bi nam se prevrnulo vozilo. Da. Prilikom rada. Odlično, prekrasno izgleda. Inače, vi možete vozilo, oprosti što, ja tebe sad prekidam, vozilo vi možete stabilizirati zbog neravnog terena doslovno ovako. Ali ovaj kompletni ljestveni sklop će pomoću te vaser vage i žiroskopa izravnati da ste vi ovdje potpuno ravni. Vi ćete biti gore na 32 metra ravno. Bez obzira što će kamion biti u koso stabiliziran, a vi ga nećete na terenu možda drugačije napraviti. Naravno da ćete težiti da to bude što ravnije. Ovdje imamo nešto struje u boksu, kablova i ovdje imamo alate, dodatne motorne pile, brusni parač, rukavice, škare za željezo, gorivo, ulje. Znači samo onaj alat koji vam može biti potreban u korpi da odrate neku radnju. Tako je, tako. Ovo je isti boks koji smo vidjeli tamo, samo s druge strane. Vidimo ovdje pogled tu i spojeni boks sa kontra strane. Znači imamo opremu za dubine i visine, užeta, alat, ovdje jaku brusilica i bušilica, nosila koja su nam dohvatljiva i s ove strane, ovdje i sam kompjuter nadogradnje i vozila i u slučaju da nam nešto zablokira tu se može nadogradnja resetirati. I ovo su ove stepenice da nižim kolegama je lakše dohvatiti nešto što je na gornjim policama i naravno svako vozilo je opremljeno sa napajanjem struje i zraka i ovaj red box utikač, on ima i struju i zrak u jednom. I evo došli smo do kraja još jedne epizode, nadam se da vam se svidjelo ovo vozilo, nama jeste, a i ovo je, ja mislim, rekli smo, jedno od najnovijih trenutno vozila autoljestve koji su u Hrvatskoj, je li tako? Najmlađih. U cijeloj regiji je ovo prva ovakva vatrogasna autoljestva, znači na cijelom Balkanu. Mi smo nedavno snimali u Varaždinu jedne autoljestve, približno su jednake, sam čini mi se da je korpa manja. Isto ima zglob i sve, pa ako niste pogledali, pogledajte autoljestve javne vatrogasne postrojbe Varaždin.
ovu ljestvu i novo navalno vozilo koje smo snimili prije ovog videa, pogledajte i to, isto javne vatrogasne postrojbe Petrinji, nešto o javnoj vatrogasnoj postrojbi Petrinji video smo isto snimali, pa pogledajte i te video i sve naše ostale videa, imamo ih sad već oko 100 koje smo snimali, a vezano uz vatrogastvo. Pozdravljam ovim putem naše gledatelje u Sloveniji, u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, u cijeloj regiji, a i dalje, koji prate naš kanal i redovito su naši gledatelji. Nije rečeno da nećemo negdje snimati u Sloveniji ili u Bosni vatrogasce, nema veze što se kanal zove Croatian Firefighters, mi svi vatrogasci smo braće. Tako je. I tako da ako ste zainteresirani, možemo se dogovoriti pa doći snimiti vašu postrojbu u Sloveniji, Srbiji, Bosni i Hercegovini, gdje god već jeste. Ja se još jednom zahvaljujem kolegi Prpiću, zamjeniku zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Petrinja, na ovom iscrpnom na prezentaciji ovoga vozila. Želim vam puno sreće u radu, da ovo vozilo što više koristite za vježbe, a što manje za intervencije. Prekrasno vozilo, hvala vam još jednom. Ako imate nešto reći za kraj? Evo, iskoristio priliku da vam se zahvalim što ste došli i ovim putem pozdravio sve kolege, ali i ostale zainteresirane koji gledaju vaš kanal. I evo još jedna prilika da se zahvalimo i svim ovim kolegama, i vi ste bili tad ovdje, koji su nam pomogli u najgorem periodu koji je zadesio i naš grad.